dragi moji gledatelji i prijatelji, želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Nalazim se ispred crkve Svetog Josipa ovdje u Vučicama i ovim putem vam zajedno sa svim ovim mještanima želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Evo, pri povratku sa blagoslova uskršnjih jela. Znači, ovdje nosim košarice s blagoslova uskršnjih jela. Evo, i svima vama još jednom želim sretan Uskrs, dragi moji prijatelji, susjedi i ostali. Sretan Uskrs i sve najbolje. Hvala također. Eto. Tebi i tvoje familije. E tako. I svim gledateljima koji gledaju ovaj video. Želimo sve najbolje. Lijepo vrijeme ovdje ispred crkve Svetoga Josipa. Ja ovdje nosim, evo, dvije košarice sa blagoslova uskršnjih jela, kolača, šunkice, goranskih želuca, znači sve ono tradicionalno za Uskrs. Lijep nam je sunčan dan, malo hladniji i ja se nadam ovaj Uskrs će proći u radosti, veselju i lijepom zajedničkom druženju sa ukućanima, prijateljima, roditeljima. I to je to, dragi moji. Wow, wow. Sretan Uskrs, susjeda. I sve najbolje. Evo. Što reći, dragi moji, za ovaj video? Pratite me na svim društvenim mrežama, uživajte u ovim uskršnim danima. Za susjeda Zrilića, sretan Uskrs, evo, koji je tu u kući. Da je vani, sigurno bi mu zaželio čestitku uživo. Ovo je tu njegov kamion, pa evo. Još će ovaj video trajati, ovaj promotivni uskršni do kraja. Pa ću ja zaželiti još jednom sretan Uskrs svima. Koliko god vas ima, ako još koga od prolaznika sretnem. Znači, ovi su svi prošli negdje na drugu stranu. Ovo nije jedan jedini video za Uskrs. To je samo ovaj dio pri povratku iz crkve sa svete mise i sa blagoslova hrane. Budući da prošle godine nije bilo blagoslova ni svete mise zbog korona stanja. A i ove godine je isto. I još nam isto korona nije prošla. A evo, velika mi je čast i zadovoljstvo da smo se okupili ovdje na blagoslovu u crkvi. I da je bilo lijepo. Nositi masku, biti odgovoran. I uživati u Uskrsu. Malo je hladno, prohladno. Rekli su da će malo snijega pasti za Uskrs ove godine. Ali kao što vidimo, snijega ima slabo. Uopće ga niti nema. Dok je jučer u nekim dijelovima Gorskog Kotara padao. A taj dio je Begovo Razdolje i Mrkopalj. Ja vas srdačno pozdravljam, evo, moram ovu masku popravljati ovdje i nositi ove košarice. Jednu moram susjedi odnesti, ova druga je moja. Ovdje ispred svoje kuće vam još jednom želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Živjeli i sretno, uživajte.
Evo, dragi moji, a sada nakon ovoga da vam prikažem izgled, kreativni, lijepi izgled svog uskršnjeg stola. Ima svega finoga, okusi zavičaja. Želuci, šunkica, kolači, jaja, kapulica, keksići, bombončići, zečići. I vidimo sada jasni prikaz našeg uskršnjeg jela, šunkica, želudac, nešto predivno, kreativno, pravi okus Uskrsa, zavičaja na svim uskršnjim stolovima u Hrvatskoj, pa tako i kod mene. A isto tako i jaja u svim vrstama boja, krasi predivni uskršnji stol svake godine, pa i ove. Evo, uživajte u pogledu. I tri uskršnja čokoladna zeca, isto krase uskršnji blagdanski stol. I to je to, dragi moji, sretno. A sada pogledajmo dio iz crkve Svetog Josipa u Lučicama. Snimili smo ovaj dio za vrijeme blagoslova hrane, uskršnjih jela. Evo, pa ukratko vidimo kako je to proteklo. Svi nosimo maske, evo, upravo u tijeku blagoslov. Bilo nas je dosta, ali nije bilo tako velika gužva. Znači, pridržavanje epidemioloških mjera. Drži se razmak. Evo. Tu sam imao jednu košaricu pored što sam i susjedi nosio. Jednoj susjedi na blagoslov, jer ona nije bila u mogućnosti ići. Evo, sad je okrećem tu. Malo otkrijem, tako da se bolje blagoslovi. Evo. Čestit Uskrs, sretan Uskrs svima, evo, koji su tu bili, ovim ljudima koji se ovdje vide i koje nisam stigao pozdraviti. Evo sada naš velečasni s onim dijelom ide ono gdje dimi, ona njihaljka, evo pogledajte taj običaj blagoslova. Tako lijepo, predivno druženje ove godine. Prošle godine nije bilo blagoslova. Evo vidimo da će velečasni obić, znači, svaku pojedinu osobu gdje drži košaricu. Postavili smo košarice gore, a nakon blagoslova smo ih stavili dole. Evo, gotov je blagoslov. I eto, vidimo ukratko kako je to u našoj crkvi Svetog Josipa. Pa, to je to za ovaj video. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs još jednom. I pretplatite se na kanal moj na YouTube-u. I neka su vam sretni ovi uskršni blagdani. Živi bili i čujemo se opet. Sretno i živjeli.